Bojim se da ovi zadnji fond koji je raspisala Varaždinska županija prošlog tjedna je taj natječaj, odnosno javni poziv završio, da neće biti dovoljan da bi pokrilo u većem dijelu sve one posljedice koje je tuča prouzrokovala prije nekoliko mjeseci na području Varaždinske županije. Dobro, možemo li onda očekivati nekakvu inicijativu SDP-a na županijskoj razini za povratak Raketara? Apsolutno da. Bojim se da županija sama po sebi neće moći imati tako veliki utjecaj. To se radi na nacionalnoj razini koju onda provodi Državni hidrometeorološki zavod, ali bojim se da tu sluha nema.